Poštovani gledatelji, dobrodošli u novu emisiju ICT Business TV-a. Pogledajte što smo vam sve pripremili. Velika obljetnica za HUP ICT. Kindred očekuje rast potražnje u regiji. HUP ICT se u proteklih 20 godina razvio u najširu platformu za promišljanje smjerova razvoja te artikuliranje potreba i ciljeva ICT industrije, okupljajući kroz svoje članstvo polovicu zaposlenih u samom sektoru, kroz mala, srednje i velika poduzeća, udruga u pravom smislu te riječi predstavlja cijeli ICT sektor. U narednim godinama važnost udruge će biti još i veća uzimajući u obzir važnost novih tehnologija u razvoju gospodarstva i društva. Za tih 20 godina prošli smo par faza, znači od onih prvih pionirskih koraka kad smo morali objašnjavati čim se mi bavimo i što je zapravo informatika i koje su sve dobre strane informatike i nove tehnologije, do danas kada manje više je to po sebi jasno i gdje i digitalizacija i nove tehnologije se ne mogu odvojiti niti od društva niti od gospodarstva. Ono što mi kao HUP ICT smo napravili u proteklom periodu je da smo se jednim dijelom odmakli od ovih naših čisto cehovskih strukturnih pitanja do širih pitanja koje se tiču zapravo digitalizacije i razvoja gospodarstva i društva u cjelini. Ono što mi pratimo sa svim našim dionicima unutar Hrvatske je upravo priča oko DESI indeksa sa kojim ste, vjerujem, svi familijarni. Znači, znate trenutačno gdje se Hrvatska nalazi. Mi smo na 19. mjestu po digitalizaciji u Europi. Ono što smo stavili kao svoj cilj 2030. godine da budemo na prosjeku Europske unije, to je ona famozna konvergencija o kojoj svi govorimo, kako imamo i u digitalnoj sferi konvergencija, što znači da bi mi sa ovog 19. mjesta trebali završiti negdje na 13. mjestu 2030. godine. Kao što možete vidjeti, čak i danas ova 19. pozicija, neko može reći da je slaba, a međutim, mnoge države su iza nas, znači Češka, Slovačka, čak jedna Italija je po razini digitalizacije iza Hrvatske. Međutim, da bi se maknuli naprijed i da bi došli do 12. 13. mjesta, mi moramo preskočiti zemlje kao što su Latvija, kao što su Francuska i sa puno jačim i naprednijim gospodarstvima. Ono što nam je potrebno u tom periodu je definitivno da ubrzamo svoj digitalni razvoj. Ono što je dobra vijest je da mi trčimo u prosjeku Europske unije, znači brzina s kojom se krećemo nije brzina koja je manja s kojom se kreće ostatak EU-a u prosjeku, međutim da bi mi sustigli taj zaostatak se moramo početi kretati brže. Mi unutar HUP ICT-a želimo adresirati i ove neke probleme koji se tiču ubrzanije digitalizacije hrvatskog gospodarstva i društva, ali isto tako želimo i sebe same izmijeniti, zapravo želimo se promijeniti na način da jeli ovim svim rezultatima pridonosimo na jedan bolji i kvalitetniji način. Stoga smo recentno osnovali i 4 radne skupine koje se bave sa temama koje mi vidimo da su ključne za nas kao udrugu, a to je prva možda i najvažnija, ja bih rekao, jer ako unutar sebe nismo posloženi, ne možemo ništa napraviti niti izvan udruge, to je profiliranje i ustrojstvo udruge. Dobivamo sve više i više na sudjelovanju naših članica, otvaramo tu platformu, sve više ljudi, zapravo članica, sudjeluje u našim programskim temama, u istupima, u medijima, na sastancima sa ostalim dionicima unutar ICT. Teme, zatim ono što želimo nastaviti raditi je pozicioniranje ICT-a kao relevantne i struke i industrije. Ono što vidimo definitivno kao vrlo izglednu budućnost da će kroz 10 godina ICT premašiti turizam i postati zapravo glavna gospodarska grana u Republici Hrvatskoj. Treća stvar je vezana uz novo programsko razdoblje, korištenje EU fondova, puno smo o tome pričali, vidimo puno potencijala unutar te teme, aktivni smo,
čak i na razini HUP-a smo de facto otvorili i bili glavni pokretači te teme. I onda imamo i temu povezivosti i telekomunikacije, znači bez infrastrukture de facto nema niti bilo čega ovog drugog, a tiče se primjene softverskih rješenja i slične zapravo novih tehnologija. Infrastruktura je ono što je zaista osnova svega. A mi kroz ove četiri radne skupine želimo se što bolje organizirati, ali isto tako i dati što je moguće konkretnije i bolje prijedloge kako bi na ovoj DESI ljestvici se pomaknuli što je moguće više. Istaknuta su neka od najvažnijih postignuća udruge, kao što su reforme poreznih politika, ukidanje kvotnog sustava za fleksibilnije zapošljavanje stranaca, izrada standarda ICT zanimanja kojima će se kreirati novi obrazovni programi, pokretanje sveobuhvatne rasprave i povećanje alokacija u programiranju EU sredstava. Želimo mjeriti i pokazati koliko smo dobri, odnosno koliko mjesta za napredak imamo. Smatramo to vrlo važnom početnom točkom i mislim da inače u društvu nedostaje ta jedna samokritičnost i pravilno pozicioniranje naših kapaciteta, mogućnosti i znanja, i nekad je i opasno biti presamouvjeren samo ili optimističan. Želimo reći da prostor za napredak ima, da smo ga svjesni, da ga želimo ostvariti skupa sa svim ostalim sudionicima. Dajmo sad dati malo prema van kako ICT vidi da želi mijenjati društvo oko sebe u kontekstu nove industrije, novih industrijskih grana i pomaka cijelog gospodarstva. Ovo je generalno DESI sa četiri glavne kategorije: ljudski kapital, povezivost, integracija digitalne tehnologije, digitalne javne usluge, ukupnom rezultatu Hrvatske 19. I onda ulazimo u svaki od ovih segmenata malo dublje i ovdje smo zapravo jako dobri. Ovo je segment u kojem smo ispali po ocjenama najbolji na 13. poziciji, a to je integracija, odnosno indeks gospodarske i društvene digitalizacije, koji je nastao temeljem mjerenja aktivnosti hrvatskih gospodarskih subjekata u digitalnoj ekonomiji. Koliko koriste digitalne napredne tehnologije, big data, AI i sl. Smatramo da smo tu neke stvari unaprijedili i imamo naravno ciljeve, želje i ambicije to unaprijediti još više, da kao netko tko se IT-em bavi kao svojim strukom pomogne ostalima kojima IT mora biti poluga digitalne transformacije i povećanja biznisa. Naš primarni cilj je bolje i kvalitetnije i kompetitivnije hrvatsko gospodarstvo. I zato ćemo na proljeće pokušati naći način kako kroz novu konferenciju iskoristiti val na kojem danas plove hrvatske ICT kompanije o kojima svi slušate u posljednje vrijeme. Od Infobipa, Nanobita, Infinuma, Porsche Digitala, Gideon Brothersa, Agrivia, Fiva i ostalih, kako da ovi drugi, i tu je sad važna poruka, jednako uspješni u svojim domenama shvate da moraju prepoznati te tehnologije i primijeniti ih da bi bili jednako uspješni, ako ne još bolji. Tu govorimo o JGL-u, AD Plastiku, Podravci, Vindiji, gomili kompanija koje su u dobroj poziciji, ali ne razumiju ako ne krenu u big data, u artificial intelligence, u virtual reality, sve ovo što je oko nas, da će za godinu, dvije ili tri početi padati i gubiti tržišni dio. Kao posebno značajno postignuće udruge i cijelog ICT sektora istaknut je nedavni rad na nadopuni strategije pametne specijalizacije koja bi trebala uvesti nove digitalne i kreativne vertikale, a što bi ICT sektoru u značajnijoj mjeri omogućilo povlačenje EU sredstava za istraživanje, razvoj i inovacije. A što se tiče širenja znanja prema drugim industrijama, dakle, mi smo uvidjeli da bez zapravo digitalizacije poslovnog sektora, pošto smo mi ipak poduzetnička udruga, ajmo reći, neće doći ni do nekih značajnijih pomaka. I mi trebamo nekoj playground za naše usluge, za naše servise. Tako da smo s 2016. krenuli sa inicijativom digitalne revolucije. To je prva netehnološka konferencija namijenjena drugim poduzetnicima. Dakle, to nije IT za IT, to je IT za poduzetnike, to je poduzetnici za poduzetnike. Zašto? Ako se vratimo u to neko vrijeme, 2016. postoje veliki strah od digitalizacije. U kontekstu, ljudi su mislili da je to skupo, da to nije za njih, da je to rezervirano za nekog drugog. Mi smo im doveli njihove kolege da im prezentiraju kako su implementirali određene stvari i krenuli u digitalnu transformaciju. Odaziv nam je bio odličan i sada smo već prošli tri nekakve konferencije, vidite, u terminima svake dvije godine, tako da pripremamo 2022. sljedeću konferenciju, na kojoj vas sve naravno pozivamo. Svaki put sa sve više i više sudionika.
smatramo da je ovo sigurno aktivnost koja je doprinijela tome da ljudi razmjenjuju neka određena znanja, da dobiju nekakav putokaz i uvid kako jednostavno i brzo u svoje poslovanje mogu implementirati digitalne tehnologije. Ono što se jako dobro nadopunjuje na ove naše aktivnosti koje su, ajmo reći, to konferencijskog tipa, je naš rad na digitalizaciji malog i srednjeg gospodarstva kroz različite EU potpore. Tako je ICT udruga prije par godina zapravo pokrenula voucher sheme koje su se danas, ajmo to tako reći, jako dobro primile u nekakav sustav EU fondova. Mi smo, nakon što smo vidjeli da je u praksi ostvareno u Španjolskoj voucher sheme, gdje su se na jednostavan i puno brži način nego što su to klasični EU fondovi uspjeli dobivati nekakva sredstva za male i srednje subjekte, isto u suradnji sa našim partnerima iz državne uprave, primijenili u Hrvatsku i sada je to nešto što se kontinuirano primjenjuje, a i u sljedećem programskom razdoblju će isto tako zaživjeti. Mi tu sigurno nećemo stati, idemo dalje sa određenim novim pozivima i ovom sedmogodišnjem razdoblju i u nacionalnom planu oporavka. Kup ICT se već dugi niz godina sustavno zalaže za ostvarenje te nove mogućnosti za sve tvrtke koje do sada nisu mogle povući dovoljno sredstava za svoje inovativne projekte putem poziva za istraživanje, razvoj i inovacije, a što bi trebalo omogućiti daljnji brži rast sektora. Ako pogledamo realno u Hrvatskoj, mi imamo situaciju u kojoj smo mali, a sudjelujemo na zajedničkom EU tržištu i globalnom tržištu, imamo veliki problem upravo sa ljudima. To će biti iz godine u godinu vjerojatno sve veći izazov i jedini stvarni ograničavajući faktor rasta i razvoja ove gospodarske grane. Mi smo, ako možemo pogledati, odradili jako puno toga i neću nabrajati što smo sve radili u proteklom periodu, od nekakvih poreznih olakšica koje smo, evo, možemo zahvaliti i Ministarstvu financija, koje ne znamo predstavnika danas ovdje, iz 2019. preko toga da smo krenuli u reviziju S3 strategije za vertikalu našeg digitalnog kreativnog društva, preko vouchera za osposobljavanje obrazovanja, znači u segmentu razvoja ljudi, do svake suradnje sa visokim učilištima, sveučilištima itd. Da ne nabrajam, znači vrlo smo bili aktivni po tom pitanju. Međutim, evo ću zamoliti sljedeći slajd, Ivane, ako možeš okrenuti. Evo, ono kako to vidimo mi, znači vidimo naš ekosustav, možeš još jedan put već stisnuti kako to, kada je to išto bilo zamiješano, onako bude dramatičnije da stišćemo gumb, pa je se ono vrti neka animacija, ali ne ide, Ivanu se žuri. Dakle, u središtu cijele priče naše ovog sustava, ekosustava, bi trebalo biti uspješne, kompetitivne, konkurentne firme. Oni čine jezgru nekako. Oko te jezgre bi se trebali kretati ljudi i talenti kao nekako nešto čini zajedno jednu tu manju sredinu, to jest manju cjelinu. Oko njih u principu se nekakva načela ili veze koje drže to sve zajedno na okupu, kao u nekom atomu da se nalazi. I na kraju, ono što bi trebalo čini cijeli ekosustav jesu u principu alati kojima ćemo to zadržati ekosustav rasta, da se te jezgre umnožavaju, da ih ima što više i više i da ovi ljudi, talenti, znači koji kruže oko tih jezgri, da ostaju ovdje, ne odlaze negdje van. To je naša velika istina. I onog časa kad je krenula priča digitalno i kreativno društvo, hvala ministre Ćoriću na prilici da radimo na razvoju te nove strategije, zapravo smo mi tu podmetnuli upravo tu priču. Znači, pričalo se o ICT-u kao nekoj vertikali, ne, mi pričamo o digitalnom i kreativnom društvu. I sve ovo što ćemo raditi u budućnosti tiče se upravo toga da stvorimo digitalno i kreativno društvo oko jezgri, znači jakih, velikih firmi koje će rasti, razvijati se, malih startupa, znači svih koji će uspjeti ljude okupljati ovdje, da ih zadržimo upravo u okrilju hrvatskog gospodarstva. Mi nismo društvo koje možemo živjeti od velikog broja samo zaposlenih ljudi, mi moramo imati centre izvrsnosti, moramo ih razvijati, njegovati, a na tome ćemo stvarati neku veću dodanu vrijednost i za ovo društvo na kraju i za one najslabije kroz porezne prinose, kroz doprinose i bilo što sve ostalo. Znači, ova tu ekipa koja se nalazi je zbilja ta koja će u budućnosti vjerojatno osiguravati veći dio upravo tog funkcioniranja našeg sustava. Za kraj, evo imam još jedan samo slajd koji kaže na čemu ćemo raditi. Što se tiče radne skupine zapošljavanja, obrazovanja, nastavljamo dalje sa pametnom specijalizacijom. Tu su i kolege iz drugih udruga s nama danas koje isto pozdravljam, s kojima vrlo aktivno radimo upravo na ovom segmentu. Morat ćemo malo više pritisnuti upravo u segmentu smanjenja opterećenja rada, jer tu se dešavaju veliki problemi u zadnjih godinu dana, zapravo možda malo i više, gdje se nekakvi alternativni oblici zapošljavanja strašno pogoduju firmama koje uopće nisu registrirane u Hrvatskoj, a znamo da se borimo na jednom tržištu za taj talent koji je
jedinstven. Kao što je nafta, kao što je litij, ponavljam, tako su talenti vrlo jedinstveni, bit će sve jača i jača borba da ljude zadržimo ovdje. Internacionalizaciju, znamo da je naš ljudski potencijal relativno mali, da padamo demografski, borit ćemo se za to da što više otvorimo priču za dolazak stranih studenata, za zapošljavanje, još lakše zapošljavanje ljudi, iako smo u prvom valu već riješili dosta dobar dio kroz zakon o strancima koji je otvorio mogućnost IT-evcima se zapošljavaju bez ograničenja. I možda ona stvar koja nas čeka, to nas veseli, nova runda razgovora, zakon o poticanju ulaganja, jer moramo inzistirati na tome da privatne investicije zaista još prodišu i da dižu naši BDP, ali i sve ostalo. Fokus u sljedećih 5 godina je na uključivanju startupa, privlačenju tvrtki s ambicijama za svjetsko tržište, te promociji mentorstva i suradnje kroz inkubatore znanja. Udruga će i dalje biti konstruktivan partner tijelima državne i javne vlasti u ostvarenju zajedničkih ciljeva, poput napretka na DESI indeks ljestvici, te ostvarivanju rasta ICT industrije većeg od EU27 prosjeka. Svjesni i vidimo da je ICT industrija u Hrvatskoj izrazito uspješna, vidimo samo porast, velike brojke, ponosni smo sa tim. Međutim, ipak ako želimo se boriti na stranim tržištima, globalno biti isto tako uspješni, moramo malo pogledati kako je ostatak svijeta. I tu, nažalost, ipak rezultati nisu tako dobri i to nas postavlja u poziciju da moramo ipak napraviti iskorake i promijeniti nešto i u dosadašnjem uspješnom na lokalnom nivou načinu rada. I ako pogledate malo ove grafove, možete vidjeti da na razini prosjeka Europske unije mi iz godine u godinu zaostajemo. Posebice se vidi ovaj jedan veliki pad nakon prve krize koja je bila 2008. godine 9. kod nas je ona potrajala nekoliko godina. I možda i to pokazuje isto tako koliko je bitno biti pripadnik jedne jače i snažnije zajednice, jer evo, u ovoj krizi vidimo da ipak taj jedan efekt nas ipak drži iznad vode. Neću reći da je to jedini i sami efekt, ali jasno je da ne možemo sami biti toliko efikasni na globalnom tržištu. I sada možemo vidjeti jedina godina kada smo promijenili taj trend je 2020. godina, ali vjerujem da se i svi možemo složiti da to nije reprezentativna godina i da moramo vjerojatno dobiti i malo više vjetra u leđa i nekoliko godina biti uspješni da bi mogli reći da se nešto uistinu promijenilo. Tako da jasno je da nešto moramo napraviti drugačije. Šta ćemo napraviti drugačije? Evo, tu imamo nekoliko točaka koje smo popisali za sljedećih 5 godina. Jasno je da moramo zadržati ovu bazu, a možda nije jasan podatak da 20.000 ljudi je kroz članice HUP ICT-a član naše organizacije. To je negdje otprilike pola ljudstva, odnosno radne snage unutar našeg sektora. Izgleda na prvu kao veliki broj, međutim nije dovoljan. Ono što mi želimo napraviti je uključiti mlade poduzetne kompanije koje imaju potencijala za globalni rast, za eksponencijalni rast i to nam je glavna smjernica koju želimo napraviti, znači integrirati i privući naše članstvo. To su firme koje imaju globalne aspiracije, koje možda u ovom trenutku nisu prepoznate, Boris će na kraju ovoga i pokazati nekoliko njih, vjerojatno ih svi znamo, ali to su potencijalni unicorni s kojima se sve zemlje vole farmiti i mi mislimo da njih moramo uključiti u rad i članstvo. Ono što je već bilo spomenuto, mi smo prirodni partneri, jel tako? To smo i mi prepoznali, želimo to i dalje promovirati, jer vjerujemo i znamo da ne možemo sami. Znači, globalni izazovi su kompleksni, za takve kompleksne izazove moramo i kompleksna rješenja dati. Ona ne mogu nastati iz prsta jednog čovjeka. Znači, mi moramo kao prirodni saveznici zajedno dalje nastaviti. Evo, tu jedno od naših strateških točaka je biti partner državi i zajedničkim snagama napraviti taj napredak. I to ćemo stvarno dati svoj obol. I točka zadnja koju bih samo želio napomenuti, moramo dijeliti znanje, moramo učiti od najboljih, moramo pomoći onima malima među nama, tako da bi napravili jedan sinergijski efekt i pogurali jednostavno kao hrvatska ekonomija, svi druge zajedno cjeline napred. Evo, i to su neke točke oko kojih ćemo graditi našu strategiju u sljedećih 5 godina, podržati sve ono što su kolege rekli, i vjerujemo da ćemo biti uspješni nakon toga ne samo na lokalnom, već i na globalnom nivou. HUP ICT ima jako ambiciozne planove kako bi se domaća ICT industrija podigla na još višu razinu. Što se tiče 2030. godine, mislim da ćemo o njoj još imati vremena puno pričati. Međutim, ciljevi su ambiciozni i ako te ciljeve mapiramo na neke opipljive pokazatelje, onda možete na ovom zapravo slajdu vidjeti što bi to značilo za Republiku Hrvatsku. Trebali bi imati
barem 200 tisuća ICT specijalista zaposlenih. Znači, danas ih imamo negdje oko 54 tisuća. Znači, 4 puta više. Bilo bi super da uduplamo taj broj, ali evo, znači, da bi bili tamo na prosjeku Evropske unije, trebali bi doći do ove broje. 100% Hrvatske bi trebali pokriti sa gigabitnom infrastrukturom, misli se na optiku i 5G. Preko 75% poduzeća bi trebala koristiti umjetnu inteligenciju u kombinaciji sa cloud uslugama i sa velikim podacima. 90%+ malih i srednjih poduzeća bi trebala imati veću od osnovne razine digitalnog intenziteta u svom poslovanju. Digitalizacija svih usluga u javnom i poslovnom segmentu, a ne dijela kako sada imamo. I ono što je možda najvažnije i ono što je Ivan spomenuo je daljnji razvoj startup scene. Znači, mi danas u Hrvatskoj imamo 2 unicorna, toga je jedan priznat kao evropski, znači Rimac, Infobit je polueuropski, a po ovim ciljevima Evropske unije bi trebali imati 4 do 2030, znači 4 unicorna. Nikša, nastavi. Evo. Tvoje sluške puštaju milijune pjesama, ali ti biraš uz koju ćeš plesati. Tvoj mobitel ima stotine filtera, ali najbolji je tvoja kći. Nikša, obriši fotku. Možeš imati bezbroj followera, ali samo jedan te prati u stopu. Film. Seriju. Možemo ti omogućiti stotine filmova, ali glavnu ulogu... Crtić izvršeno. Imaš samo u jednom. Jer koliko god se trudili... Nikša, ugasi se. Mi ne možemo sve. Tehnologija povezuje uređaje, ali ljude ipak povezuju samo ljudi. Ti povezuješ. A1. Gdje si to kupio? Na pumpi. Kijevsku. Šta te briga gdje sam kupio? Svoju novu Mastercard karticu možeš za 30 kuna kupiti bilo gdje i savršeno njome upravljati Aircashom. Kad imate najboljeg partnera, sve se riješi u nekoliko lakih koraka. Uz vodeću mobilnu i fiksnu mrežu, vrhunska sigurnosna rješenja, te podršku od 0 do 24 i vaš je posao u dobrim rukama. Hrvatski Telekom. Telemach gradi najmoderniju 5G mrežu u Hrvatskoj. Od sada 5G u svim Telemach mobilnim paketima. Dosta ti je bonova, uzmi paket Start. Ili si više za uživanje u još više sadržaja, onda je pravi izbor paket Top. A neograničeno surfanje, pozivi i poruke, odgovor je paket Unlimited i to s glazbenim servisom Tidal. Izaberi i ti najprodavanije mobilne pakete u Hrvatskoj. Od sada s uključenim 5G-om za sve nove i postojeće korisnike. Telemach. Kindrill ima 90 tisuća zaposlenika, prisutni su u 60 zemalja i imaju više od 4 tisuće korisnika, uključujući 75% tvrtke s popisa Fortune 100. Naravno, na toj listi je i 500 korisnika iz Srednje i Istočne Europe te Istočnog Mediterana, gdje se nalaze i njihovi hrvatski korisnici. Upravo ta regija predstavlja važno središte za Kindrill. U ovoj regiji stvaraju inovacije i zapošljavaju 11 tisuća zaposlenika, stručnjaka koji iz inovacijskih centara pružaju podršku korisnicima u regiji, Europi i svijetu. Tim u regiji raste i posebno sam ponosan na naše ljude u Hrvatskoj koji su dio ovog ekosustava. Ističe direktor Kindrilla za ovu regiju Davor Malojčić. Pa svakako to znači dodatnu kvalitetu za naše korisnike, zato što naši korisnici će sada imati tvrtku koja je fokusirana isključivo na tehnološke usluge. Na taj način moći ćemo im pružiti više, moći ćemo širiti svoja partnerstva i izvan IBM-a. Ja se nadam da ćemo i dalje ostati važan IBM partner,
ali svakako i drugi partneri, druge tehnologije bit će nam jednostavno dostupnije. Sve više se osjeća potreba za IT stručnjacima. Konkurencija na tržištu rada je visoka, a nedostatak IT stručnjaka različitih profila globalni je izazov. To je još jedan od razloga zbog čega korisnici traže pomoć u upravljanju IT infrastrukturom i aplikacijama. Kindred je prošle godine bio uključen u brojne nove procese upravljanja informatičkom tehnologijom kao i u projekte automatizacije procesa, IOPS, informatičke sigurnosti i sl. Pa vidjeli smo, naravno, ova kriza nas je svačemu naučila i kao prvo, najjednostavnije, prešli smo svi na famozni home office, na cloud rješenja, na rješenja vezana uz AI, uz umjetnu inteligenciju. Sve to mora biti povezano sa securityjem, mora biti sigurno, mora biti dostupno i mora biti na etični način iskorišteno. Prema tome, to su nekakve možda glavne tehnologije i rješenja kojima se moramo posvetiti u budućnosti. Sva istraživanja pokazuju da se u Hrvatskoj očekuje daljnji rast IT industrije. Pod pritiskom pandemije nastavit će se trend rasta projekata vezanih uz digitalizaciju poslovanja. Prema istraživanju IDC-a, više od polovine svih ulaganja u ICT do 2024. godine odnosit će se na ulaganje u digitalizaciju i digitalnu transformaciju. Ulaganje iz EU fondova također će nastaviti pomagati privrednicima i organizacijama iz javnog sektora na tom putu. Dosta je važna možda činjenica da Kindle u regiji zapošljava oko 11.000 IT stručnjaka koji su dostupni u svakoj zemlji ove regije. Pa tako i Hrvati koji odlaze na projektu u inozemstvu i stručnjaci iz inozemstva koji dolaze u Hrvatsku mogu pomoći pri implementaciji praktički kompletno Kindle portfolio. DNA IBM-u postoji, na njega smo ponosni i njega ćemo rado zadržati. Ono što će biti novo, bit će novo, ponavljam opet nešto od prije, nova partnerstva, nove tehnologije koje su možda više prilagođene današnjim korisnicima, hrvatskim tvrtkama i možda nekom novom načinu poslovanja, znači digitalna transformacija očito u svim tvrtkama je danas aktualna stvar, neizbježna je. I mi ćemo sada imati možda malo više mogućnosti alata nego do sada pomoći korisnicima u toj transformaciji. Ja mislim da ta kriza zapravo je povećala i da će nastaviti povećavati potrebu za digitalnom transformacijom ili jednostavno došla na mapu poslovnih ljudi puno više nego što je bila. Izašla je zapravo iz IT odjela i došla je na mapu ljudi koji odlučuju o poslu. I mislim da je to sada nešto što je irreverzibilno, nešto što se ne može zaustaviti. I mi sve više i više vidimo interes čisto poslovnih ljudi koji prije s informatikom veze nisu imali, što se još može napraviti za njih. Ne? Kada pričamo o Hrvatskoj, svakako tradicionalno smo mi uvijek i kao IBM, znači bankarski sektor, javna uprava, telekomunikacije, to su sve sektori koji su bili do sada dosta informatički osviješteni. Međutim, vidimo priliku za suradnju i već surađujemo s nekakvim tvrtkama koje se bave logistikom, u industriji. Malo iskačemo iz tih, recimo, uobičajeno najnaprednijih industrije korisnika prema nekima koji se tek sad upoznaju i kreću prema digitalnoj transformaciji. Poštovani gledatelji, to je bilo sve u još jednoj emisiji ST Business TV-a. Doviđenja!